Dragi gledatelji televizije Zapad, dragi prijatelji, lijepo vas pozdravljam s pozdravom, mir vama, u veselom adventskom raspoloženju u novoj oazi mira. Nalazimo se u milosnom vremenu Došašća koje promiče, kao i naša emisija, ono lijepo, dobro i istinito. Širimo Božje svjetlo poput Ivana Krstitelja, blaženog Alojzija i mnogih drugih svjedoka danas koji svjedoče one neprolazne kršćanske vrijednosti koje svoje izvorište pronalaze u onome za čiji se dolazak pripremamo. Moj današnji gost upravo to čini kroz svoj obiteljski i profesionalni život. Zato mi je drago pozdraviti našeg današnjeg gosta, Petra Perežu, novinara, voditelja i urednika na Novoj TV. Poštovani gospodine Petre, hvaljen Isus i Marija i dobrodošli u Oazu mira. Hvaljen Isus i Marija, hvala vam što ste me pozvali. Evo, malo ste nakitili i naglasili ovu moju profesionalnu neku dimenziju. Ja bih još nadodao i suprug i otac dvojice sinova, Tome i Šimuna, koje ovim putem pozdravljam. Evo, hvala što ste došli u našu emisiju, evo što želite, evo, podijeliti s nama, evo, iskustvo svoje žive vjere. Šira javnost vas pozna, evo, kao voditelja na dnevniku Nove televizije. Malo ovako znamo privatno o vama, pa evo, možete nešto reći o sebi, svojoj obitelji i naravno o svojim sinovima. Pa evo, sa zadovoljstvom, mislim, moj posao je takav da je vidljivo manje više sve što radim u profesionalnom smislu, pa je ljudima interesantno malo da zagrebu ispod te maske, jer to je samo jedna dimenzija moje osobnosti, moje ličnosti, jedna uloga, profesionalna uloga koju igram u životu. I moram priznati, i meni osobno je zanimljivo znati nešto više o poznatim osobama, pogotovo dok sam bio mlađi. Sada mi je jasno da su sve to, uvjetno rečeno, normalni ljudi. Tako mi jedan gospodin rekao, nakon što smo malo popričali na ulici, kaže, pa ti si skroz normalan. Evo, mogu reći za sebe da sam normalan. I kao što sam rekao, otac Tome i Šimuna, dvojice tinejdžera, koji su, eto, sada u punoj snazi istraživanja života, nastojimo ih, supruga Morana i ja, odgajati u duhu vjere. To je ono gdje mislim da uz sve ostalo što čovjek radi u životu, to je nešto što se na kraju mjeri, jesi li doveo svoju djecu Bogu, jesi li im približio vjeru, jesi li uspio u odgoju svoje djece, a sad jesi li ostvario karijeru, jesi li zaradio uvoliko, jesi li kupio onako ili ovako auto, to na kraju sasvim nebitno. Nalazimo se u vremenu Došašća, pogotovo ovaj prvi dio, obilježen je ranokršćanskim svecima, Sveta Barbara, Sveti Nikola, Sveta Lucija. Evo, baš imamo jedan lijep kršćanski običaj da sijemo za Svetu Luciju, evo, pšenicu. Pa vjerujem da naše gledatelje, a evo i mene osobno zanima, tko je u vaše srce posijao sjeme vjere, kome zahvaljujete? Prije svega roditeljima, mama se tu dosta isticala, tata je bio onako muško po strani, uvijek je negdje bio ili u garaži ili na poslu, radio je zaista naporno za sve nas. Mama je također radila, ali bila je malo ipak slobodnija, s njom smo išli na svete mise. I baka, tatina mama. Jednom sam rekao da me ona zapravo prvu tu molitvu naučila i to je baš bila posvećena Svetom Anti, jer je ona na kraju svakog Otčenaša, Zdrava Marija i Slava Oca, rekla: Sveti Ante, blagoslovi moga Petra, čuvaj ga. I to, i onda bi ja od svega toga zapamtio samo Sveti Ante, Teti Ante. A zapravo mislim da je najveću ulogu na kraju odigrao moj župnik, tadašnji Don Pavao Piplica, nažalost pokojan danas. On je preko 20 godina bio na službi u našoj župi u Svetom Kaju u Solinu, također jedan rano kršćanski svetac, Sveti Kajo, iz 3. stoljeća. I kad smo već spomenuli Svetu Luciju, Svetu Barbaru, Svetu Nikolu, i mislim da je Don Pave zaista odigrao tu najviše, jer sam vidio da taj čovjek živi za vjeru, živi za svoju župu, koja je bila dosta devastirana u ljudskom i moralnom smislu i nije imala nikakvo zajedništvo. Bilo je zapravo to jedno predgrađe Solina,
u kojem su doseljenici došli svako sa svojih strana, sa svojim običajima, sa svojim svjetonazorima, sa svojom kulturom i trebao je neko da ih okupi i ujedini, a to je bio Don Pave, koji je na kraju i obnovio staru župnu kapelicu, sagradio moderni pastoralni centar koji danas je zaista reprezentativan i predivan. Ta župa i danas raste, ali svi se rado sjećamo njega, koji je svima nama eto, trudio se približiti vjeru i Boga. Vjera bez križa ne ide. Evo, i vi ste kušani baš po tom pitanju. Nekako sve se evo, promijenilo u vašem životu. Evo, kad ste saznali prije nekoliko godina da vaše dijete boluje od dijabetisa tipa 1, koliko je vjera vama tu pomogla? I kad se malo sad osvrnete na sve to, kako gledate? Gledam sa zahvalnošću, jer mislim da nakon onog prvotnog šoka koji je neminovan svakom roditelju, nije lako se s tim suočiti, i nepoznavanja zapravo što je dijabetes, pogotovo tip 1, dođe do jedne faze stabilizacije, prihvaćanja, uzimanja toga križa i nošenja s radošću. To je jedan od tih križeva kojeg treba čovjek prigrliti, koji ti pomažu vlastitom posvećenju i da na kraju od uvjetno rečeno žrtve te situacije, a zapravo nisi, nego jednostavno to je nekom ko nije u vjeri, grubo zvuči, ali to je Božja milost. Mi smo se, i supruga i ja, od prvog dana pouzdali u Boga da će sve izaći na dobro. Shvatili smo da postoje u našem bliskom okruženju barem 5 ljudi koji bi se iste sekunde zamijenili za tu situaciju. I onda smo rekli idemo dalje, uz Božju pomoć idemo to izgurati. Danas, nakon što smo upoznali tu uvjetno rečeno bolest, to je jedno stanje u kojem dijete tu uglavnom se javlja u dječjoj dobi dijabetes tip 1, nedostaje taj hormon inzulin i kojeg treba stalno dodavati. Dakle, nisi bolestan, nego imaš stanje u kojem ti nedostaje inzulin. E sada, nakon što smo mi se upoznali s tim, zapravo sada na neki način pomažemo drugima, jer nažalost svake godine u Hrvatskoj se otkrije barem 150 novo oboljele djece od dijabetesa tip 1. Tako da evo, i na taj način, pomažući drugima, opet pomažemo da se proslavi dragi Bog, jer na taj način izdvajamo dio svog slobodnog vremena i iskustva, uveseljavamo i olakšavamo drugima nošenje njihovih križeva. Pa evo, upravo naveli ste me na to sljedeće pitanje. Evo, osobno nisam znao da u Hrvatskoj ima 300.000 koji evo, boluju od dijabetesa. Vjerujem da imate puno lijepih, pozitivnih priča. Vaša obitelj evo, dala se evo, kroz tu evo, životnu misiju. Vjerujem da pomažete i svojim savjetima drugim roditeljima. Možda za ovo vrijeme do Šašća pripremate neku humanitarnu akciju ili nešto? Inače, mjesec studeni, mjesec svjesnosti o dijabetesu i to je sada iza nas. Imali smo na svjetski dan dijabetesa, odnosno šećerne bolesti, 14. studenog velike akcije. Naravno, ja koliko mogu, savjetujem svim tim udrugama i roditeljima na koji način da dopru do medija. Malo Nova TV također je uvijek bila otvorena za praćenje ne samo humanitarnih akcija i javnozdravstvenih akcija oko dijabetesa, nego i svih ostalih u Hrvatskoj koliko se može pomoći da se pomogne. Tako da u mjesecu studenom razmatramo sve te stvari i moram priznati da dok se nama nije dogodilo to s dijabetesom, to je na jedno uho ti uđe, na drugo izađe, nisi ni svjestan šta je to dijabetes, kakav tip 1, tip 2, to mi je sve apstraktno. Pretpostavlja se da u Hrvatskoj ima čak i do 500.000 oboljelih od dijabetesa, od toga čini 10% samo tip 1, to je taj autoimuni dio, a ovih 90% su tip 2, nažalost, koji su dobili to, uvjetno rečeno, stilom života. Lošom prehranom, nevođenjem, nepravovremenim otkrivanjem tih nekih simptoma koje je jako teško otkriti. I na kraju posljedice mogu biti jako teške.
kod tipa 1, to se vrlo brzo otkrije. Taj tjedan dana, dva, kada dođe do ove završne faze, odmah se vidi da nešto nije u redu, dijete ide u bolnicu, to se rješava inzulinom. A kod tipa 2, mnogi ono kažu, ma ne želim otići na pregled, nešto će mi naći. Ili dobro je, meni šećer je prirodno malo povišen, međutim, nažalost, to nije tako i zna završiti sa ozbiljnim komplikacijama. Evo, vi osobno svojim primjerom ne svjedočite samo vjeru svoje djece, nego i drugim mladima. Pa evo, naše gledatelje sigurno zanima, čuli su preko medija da vi rado sudjelujete na Antunovskom hodu. Pa kako je to hodati s mladima od Sesvetskih sela do Bazilike Svetoga Antona, do vaše župne crkve? Što vas kod mladih najviše oduševljava? Rado sudjelujem na Antunovskom hodu, bio sam jednom. I to ove godine, zato što smo, moja obitelj i ja, preselili smo se iz jednog dijela Zagreba u drugi i sada, jel, pripadamo toj župi Svetog Antuna, Padovanskoj na Svetom Duhu i naravno, priključili smo se svim župskim aktivnostima, pa tako i Antunovskom hodu, koji je ove godine bio 2-3 dana uoči Antunova, odnosno blagdana Svetog Antuna 13.6. To je dionica nekakvih 16 km kroz središte grada na ravnom asfaltu koja povezuje crkvu Svetog Ante u Sesvetskim selima i baziliku Svetog Antuna na Svetom Duhu. I sad, mnogi će reći da je to jednostavno, međutim, 16 km mislim da je lakše propješačiti u planini, u brdu gdje imaš uzbrdicu, nizbrdicu, neravan teren, konfiguraciju, nego ovdje stalno na ravno. Mene su još 3 dana poslije bolili neki mišići za koje nisam znao da postoje tu negdje iza, jer je sve ravno, stalno si u istom pokretu, peta prsti. Međutim, ono što te nosi u tom trenutku kada je možda kriza nekakva tamo nakon 8. kilometra, kad se dočepaš napokon ovdje Maksimira ili tamo prođeš prema samom Trgu Bana Jelačića, nosite to zajedništvo. I ti mladi na kojima jednostavno ne vidiš umor, djeca, oni su prepješačili ne 16 km, nego 30 km. Oni idu malo naprijed, pa se vrate kod mame i tate, pa onda je opet trče malo ispred, pa gledaju Fra Stjepana i Fra Sandija i to, pa se opet vrate. I onda kad vidiš koliko oni snage imaju, koliko te Božje milosti, jednostavno onda nije ti teško, kažeš idem i ja, pa neću se osramotiti pred djecom. Lijepo, predivno iskustvo. Jednom prigodom za vašu kuću izjavili ste, baš sam presretan i ponosan na našu Hrvatsku. Trend u Europi je da mladi sve manje idu u crkvu, ali u Hrvatskoj je drugačije. Na ovu vašu izjavu nadodao bih kako mnoge mladi svjedoče živu vjeru, evo, kroz različite, evo, duhovne aktivnosti, evo, i vi sudjelujete na duhovitim večerima i sami ste iz župe Svetog Antuna Padovanskog kojeg vode Franjevci konventualci. Što vam ovaj dobar pastoralni primjer govori? Pa, govori upravo to, da za Hrvatsku ima nade. U tom smislu da zaista mladi rado dolaze u crkvu, ne pod prisilom, ne kao krizmanici kada moraju skupiti plusiće i tamo, nego i nakon sve te potvrde i u studentska vremena, evo sada ste svjedoci u Došašću, koliko mladih dolazi moliti na zornice u studentskom centru. Tako da, govori mi i još jednu stvar, da je Hrvatska ipak napravila nešto dobro. Posijala je to zrno vjere i zrno nade i optimizma u mladih da ostanu u Hrvatskoj, da se razvijaju, da usvajaju te kršćanske vrednote i vrijednosti i na kraju nadam se da će to prenijeti i na svoje partnere, ako nisu zajedno s njima, ako ih ne nađu tamo, jer ima mnogo simpatija i parova se zbliži, jer su otprilike na istom tragu vrijednosti, na takvim susretima, na takvim služenjima, u crkvenim zborovima, u frami, na svetim misama. Pa se nadam da će onda jednog dana kad budu imali svoju djecu, njih troje, četvero, petero, prenijeti isti taj duh i na njih. Isto tako, žao mi je s druge strane da u Europi, koja ide jednim sasvim drugim pravcem, to jednostavno nekako zamire. Mene je šokirala
jedna objava moje kolegice iz Splita koja je otišla u Nizozemsku na nekakvo putovanje, polu studijsko, polu privatno, i poslala je sliku jedne predivne crkve koja je možda čak i veća od naše bazilike Svetog Antuna. U njoj se nalazi kafić, biblioteka i suvenirnica. Oltar je ostao za ukras, svetohraništa, tabernakula nema, jednostavno crkva više nije crkva, prenamijenjena je u svjetovne svrhe i pitanje je hoće li ikada više u njoj biti išta služeno i kakva sveta misa, i to me baš ono ražalostilo. U Hrvatskoj nije tako, u Hrvatskoj koliko čujem, evo sada u Zagrebu gradit će se ili obnavlja 10 novih crkava, tako da je situacija, evo, za Bogu, nas predivna. Bogu hvala, evo nadam se da će se naša kršćanska Evropa vratiti upravo tim korijenima. I još ćemo se malo zadržati na dojmu Bazilike Svetog Antona, mladih. O čem razmišljate kad vidite tu raspjevanu mladost, tamo slave gospodina, sveta misa, pa onda još poslije toga ostaju na klanjenju? Pa, u početku sam malo gledao oko sebe, vidio, pokušao sam odgonetnuti na svakom pojedinom licu šta je to, je li to gluma, je li to neka euforija, je li to fanatizam. Međutim, vidiš da je to jednostavno milost Božja. Svi su tamo veseli, nasmijani. Prije svega, središte je sveta misa, zatim klanjanje pred presvetim, a onda onih zadnjih par minuta, desetak, 15, otpjevaju se tri pjesme gdje svi puni milosti Duha Svetoga, čak ono, dižu ruke, slave gospodina, i to mi je bilo u početku jako teško podići ruku u zrak, mislio sam sad će baš svi u mene gledati. Međutim, kad je cijela crkva digla ruke, ja rekao, eto, ajde, bar ću desnu, pa ću onda i lijevu. Na kraju, evo, više ne razmišljam o ničemu, nego samo o tome kako stojim pred Isusom i kako ću jednog dana ga gledati oči u oči i kakav će to susret biti, kao što pjesma kaže. Evo, mi ćemo sad upravo jednu pjesmu pokloniti našim gledateljima. Hana, probudi se. Zašto moj narod nema mira? Zašto plamte ratovi? Zar ovom svijetu nije dano malo dijete kraj sebe vidjeti? Zašto tvoje ruke bole? Zašto plačeš, maleni? Što te suze znače svijetu koji gleda ali ne vidi? Probudi se svijete, Bog vidi baš sve. Pogledaj, dijete, jer šutiš, umire. Zatvori svoje oči, jer su slijepe. Tek srcem ćeš vidjeti sve. Probudi se svijete, Bog vidi baš sve. Pogledaj, dijete, jer šutiš, umire. Zatvori srce.
ćeš vidjeti sve. Hoće li mene kneza mira, istok i zapad primiti, ima li na tom svijetu narod što će Boga u djeci vidjeti. Probudi se svijete, Bog vidi baš sve. Pogledaj dijete, jer šutiš umire. Zatvori ćeš vidjeti sve. Probudi se svijete, Bog vidi baš sve. Pogledaj dijete, jer šutiš u zatvori svoje oči, jer su slijepe, tek srcem ćeš vidjeti sve. Dragi gledatelji, ponovno smo zajedno u emisiji Oaza mira, gdje razgovaramo sa našim gostom Petrom Perežom, novinarom, voditeljem i urednikom na Novoj televiziji. Do sada nismo ugostili novinara, evo čovjeka iz medija. Gdje nalazite utemeljenje za svoj rad? Utemeljenje? Pa teško je to odgovoriti sada ovako jednom riječju ili jednom rečenicom, ali prvenstveno svaki posao kojeg čovjek radi treba biti iz ljubavi. Kaže, u životu radi ono što voliš, bavi se s onim što voliš i nikad nećeš morati raditi. Zapravo, ja volim taj posao, ta ljubav je sigurno ima izvorište i u milosti Duha Svetoga i u dragom Bogu, jer kako sam ja došao do medija? Nije ništa slučajno u životu, pa tako ni to. Ja sam imao užasan strah od javnih nastupa. Kad sam bio prvopričesnik, trebao sam neku pjesmicu otpjevati, meni je pukao glas u sredini, usred nastupa, časna me samo pogledala, nasmiješila se, krenula iz početka, ja sam rekao, okej, aha, znači mogu ponovo. I tu sam dobio taj nekakav poticaj i rekao sam, ko da mi je ono oprošteno, obrisano, ko u svetoj ispovjedi. Idemo iz početka. I onda, umjesto da su mi rekli, aj ti mali, makni se tamo, naćemo nekoga ko je odvažniji malo od tebe, prvi župnik mi je rekao, ti ćeš još i čitati na sljedećoj. I tako, znači, počeo sam čitati, probio sam tu tremu, vidio sam da mi to dobro ide, imao sam nekakve talente, imao sam ugodan glas, pogotovo nakon puberteta, mutacije, malo je to bilo ono ozbiljnije. Naglasak, hvala Bogu, mama je moja Slavonka, otac je Dalmatinac, pa sam uvijek znao tu razliku između štokavskog i, ajmo reći, dole čakavskog narječja. I onda, od čitanja u crkvi, bila je nekakva audicija na radiju, pa sam opet
voleći to malo sad taj javni nastup, prijavio se na audiciju na radiju, zavolio radio, počeo raditi tamo, zaradiš si za nekakav džeparac i onda je došao poziv s televizije. Tako da mislim da je to sve vođeno na kraju opet Duhom Svetim, u smislu razvijaj svoje talente, nemoj ih zakopat, djeluj, nikad ne znaš za što si pozvan i na koji način možeš evangelizirati i pridonijeti, možda u svom radnom okruženju, možda u ovakvim emisijama, možda na Dnevniku, možda u nekoj najavi koju pročitam, neko će prepoznati taj, tu milost, nešto na nekog će utjecat. Evo, zaista ne znam, Bog dragi zna. Glas na Novoj televiziji ne puca. Ne puca, osim kad je možda, kad su možda nekakve prehlade ili viroze, ili kad se večer prije pjevalo, ne znam, na ponoćki možda. Da ne kažem, ajde, na nekim feštama i tako to volim. Danas nas zapljuskuju valovi mnoštvo informacija. Koliko je važno provjeravati sve te informacije i koliko je važna danas medijska pismenost? Rekao bih već od predškolske dobi. Vrlo je važna. Ljudi to ne mogu sami. Zato postoji čak i zakonska regulativa koja obvezuje nakladnike da, mislim, ozbiljne nakladnike da, ako ste primijetili dobne oznake na televizijskom programu ispod koje dobi nije preporučljivo da se gleda pojedina emisija, to su te dobne oznake baš u svrhu medijske pismenosti i odgovornosti nakladnika prema sadržaju koji objavljuju. Ono što je važno, mislim da sve kreće iz obitelji, da kao konzumenti informacija, pa ja se nekad navučem na fake news, što kažu. Pogledam nešto, onda vidim da je to možda news bar ili nekakva prvoaprilska šala, a sad je svaki dan 1. april i svi se mogu sa svim rugati i šaliti, pogotovo na društvenim mrežama. I ono što je problem, što su ljudi počeli poistovjećivati društvene mreže i medije. Znači, društvene mreže jesu jedna platforma za dijeljenje medijskih sadržaja, ali oni nisu mediji. Tamo može svatko napisati, evo, potres u Zaprešiću i svi će sada se misli da je stvarno potres bio, iako ga nisu osjetili, iako nije bio, ali će početi pričati o tome. Tako i u svim drugim vijestima, informacijama i vrlo lako ljude zavarati, što je veća laž, lakše će ljudi u nju povjerovati. I mislim da u tom smislu treba se malo smiriti, ne reagirati na prvu, provjeriti svaku informaciju, ali polako. I mi mediji isto, prije jedno vrijeme je bila utrka s vremenom, ko će prije objaviti neku vijest, danas više to nije tako. Mediji su isto malo stali na loptu. Više djelujemo u smislu dodavanja nove vrijednosti informaciji koju smo svi tijekom dana vidjeli na zaslonima mobitela, tableta, pa onda mi u Dnevniku to malo razrađujemo. Nećemo više sumanuto juriti sa izvanrednim vijestima, samo da bi bili prvi, nego želimo biti najkvalitetniji. Želimo dati stvarnu informaciju, pravu informaciju, objektivnu, provjerenu. I to je ono u kom smjeru sada ide, evo, konkretno TV kuća za koju ja radim. Koliko vi osobno cijenite izgovorenu riječ? Tu mogu reći da cijenim i ne cijenim. Cijenim u smislu zrele riječi, zrele poruke, Svetog pisma, propovjedi. Međutim, mi svi u obiteljima izgovaramo koje kakve riječi, u suštini se volimo, a znamo nekada povrijediti drugoga s tim istim riječima. I najradije bi iste sekunde nekad povukli tu riječ, ali ako smo zlopamtilo, ako toj riječi dajemo previše značenja, to isto nije dobro. Trebamo znati se malo i povući, oprostiti, zaboraviti izgovorenu riječ koja nam bode uši i mozak i srce, ali jednostavno trebamo prijeći preko toga. Tako da, i da i ne. Riječ danas ovakva, sutra onakva, treba znati i promijeniti svoje mišljenje, nekakav stav kojeg imaš sa 16 godina, i nešto što bi rekao i zagovarao kao tvoje mišljenje, sa 20 sigurno neće biti isto. Ili sa 30 kada ostvariš obitelj, djecu, mijenjaš mišljenje, tako da ono, ne zamjeram ni ljudima koji povuku svoju riječ, koji ne razmišljaju isto danas
kao što su razmišljali prije 10 godina. I nešto izgovorili, ostalo je još zapisano, pa ću mu ja sad govoriti, a ti si prije 10 godina govorio drugačije. Ok, evoluirao si, narastao si. Vjerujem da ćete se složiti sa mnom da je izgovorena riječ, osobito putem medija, mač. Pa iz svega toga proizlazi i odgovornost kod vas novinara za izgovorenu riječ. Ali ne samo kod novinara i kod političara, evo, kod svih ljudi koji pogotovo su u javnosti nekako izdvojeni. Jasno. Evo, spomenuli ste i političare. Ja bih volio da kod njih postoji malo više odgovornosti za izgovorenu riječ. Međutim, tu, nažalost, svjedočimo da takve odgovornosti, pa čak ni one moralne, nema. Do sada stvarnost nas je uvjerila u svih ovih 30 godina hrvatske demokracije, gdje je sloboda govora zajamčena i isto tako dana kao nekakav alat, instrument da sa sobom povlači i odgovornost. Međutim, u 90% slučajeva te odgovornosti nema. U medijima, što se novinara tiče, postoji itekako i to je zakonski regulirano, postoji zakonski okvir koji je možda čak malo i prestrog prema novinarima, ali, Bože moj, ništa nije u kamenu ucrtano i upisano, pa vidjet ćemo kako će stvari u budućnosti se razvijati. Bilo je, evo, baš prije nekoliko mjeseci nekakvih pokušaja, međutim, hvala Bogu, nisu prošli. Ali ono, na svakom pojedincu je da pripazi što govori, da provjeri, pogotovo ako si profesionalac, ako izgovaraš nešto za što si profesionalno odgovoran, tu mora biti nulta tolerancija na pogreške, a ne do Bog namjerno dezinformiranje ili obmana. To nema šanse. Kako gledate na senzacionalistički pristup u medijima kad su neke teže teme? Mislim da i to polako splašnjava. Senzacija se forsira opet na društvenim mrežama. I svak želi biti taj prvi i svak se poziva na neke svoje anonimne izvore i frendove i želi na taj način sebi prikupiti nekakvu vidljivost, nekakve lajkove. Mediji, mislim, mi nemamo više senzacionalističkih medija kakve smo imali 90. godina. Tabloida gotovo da su ugašeni. Na internetu ta senzacija jednostavno ne prolazi, lako je provjerljivo sve i za par sati ti si demantiran i Bogu hvala i osramoćen ako ideš previše grubo, previše na koncu i da bi nešto bilo senzacionalističko, to po mom mišljenju obuhvaća isticanje samo jednog dijela, zapravo to je poluistina, da ne kažem polulaž. Tako da, evo, senzacionalizma mislim da nema u medijima. Koliko se u medijima, evo, posvećuje onom dobrom, istinitom i lijepom? E, to je sad drugi problem, što se pod senzacijom, možda koju smo malo prije spomenuli, dotiče i obuhvaća ono negativno, što pojedini mediji, pogotovo digitalni, koji su na internetu i dijele svoje sadržaje na društvenim mrežama, žele isto malo klikove, onda idu malo na emociju straha. Pazite, ovo hara, ovo dolazi, ono sprema nam se, ovo nevrijeme, dolazi nam ova pošast, ova bolest. E tu sada malo ima isticanja negativnog. Na temelju par slučajeva nečega ili jednog malog ekstrema u promilima ili postocima stvara se jedan naslov koji je realno istinit, ali ima svoj temelj na nečem sasvim minornom, mizernom, i onda ljudi se malo toga uplaše, kliknu, tamo gledaju i onda dominiraju takve teme koje udaraju na emociju straha, umjesto da se možda uz malo manju čitanost forsiraju neke ljepše, radosne stvari, radosne priče, radosne teme, pozitivni primjeri. Međutim, ljudi su toliko možda zatrovani u srcu da onda kad vide nešto lijepo i pozitivno kažu, ma joj, pretjeruju nešti njih, a nije to baš tako, i onda javlja se nekakav jal, zavist, prijezir prema i takvim temama. I onda jednostavno
mediji vide da možda ni to ne prolazi i onda se opet okreću ovom sitnom prizemnom klikbajtanju i tako. Vjerujem da naše gledatelje zanima tko vam je uzor u obavljanju novinarskog posla. Ja moram reći da od samog početka imam uvijek hrpu novinarskih uzora i više. I oni su stalno se mijenjaju. Ja i dan danas, ja gledam sve televizije, strane, domaće. Uvijek nađem nešto što bi ja mogao primijeniti malo kod sebe. Jednog uzora nikad nisam imao, niti ću imati, ali to je, Bože moje, tako je. Niko od nas nije savršen, svi mi radimo, ja i nakon toliko godina u ovom poslu itekako vidim prostora za vlastiti napredak i rast, tako da evo, kad budem gledao ovu emisiju vidjet ću šta bi mogao malo bolje. Što vas veseli i raduje u vašem poslu? Pa, raduju me kolegice s kojima radim, s kojima dijelim istu sudbinu i kada na kraju obavljenog posla i na kraju radnog dana možemo reći, bilo je dobro, super smo odradili, to je ta radost. A druga je taj nekakav feedback koji dobivam od gledatelja, koji kad ih sretnemo ovako nekakvom izvan televizijskog konteksta u situaciji vani na ulici, u dućanu, na nekakvom druženju ili društvu, kad mi kažu, gledam te, super si ti, tvoja ekipa, s Nove TV, dobri ste. To mi je drago, evo. Moram priznat, ono malo ljudski godi mi. To je zapravo najveća plaća za... A najveća plaća bi trebala biti na nebu, ja se nadam, jednog dana, a ovo je čisto nekakva ljudska. Ono, ljudska mala satisfakcija da ti zvuče osmijeh na lice, ali nije ono što je glavno što te motivira, jer bi to onda bilo hranjenje ega, a to ne volim. Ja sam ovih od 96. znači 25, 6, 7 godina koliko sam u medijima, imao faza kad ti malo ego poraste, pa ti je drago, pa se malo identificiraš tim, međutim vrlo brzo sam shvatio da to ne vodi nikuda. Ako želiš trajati u tom poslu i želiš ga raditi, onda se prizemlji, ponizi, služi, odradi. Ja predstavljam rad stotinjak mojih kolega, novinara, urednika, montažera, kamermana, reportera, svih koji sudjeluju u tom procesu, a da ja sebi pripisujem nekakvu slavu i zaslugu, to bi bilo stvarno bogohulno. Kako se boriti protiv, evo, i oholosti, a pogotovo sebe ljublja? Ali imaš neki, odnosno, ili imate neki recept protiv toga sebe ljublja? Pa, definitivno, kroz molitvu treba se jednostavno poniziti, zahvaliti Bogu što ti je uopće dao mogućnost da izgovoriš nešto. Evo, što je rekao u Svetom pismu, ne možete ni Aba Oče izgovoriti bez Duha Svetoga. Tako, ja zahvalan sam za sve što mi je Bog dao, za sve talente i ništa ne pripisujem sebi. Za kraj, evo, ovog našeg razgovora, možete li našim gledateljima reći neku vašu misao, vodilju za ovo vrijeme do Šašća, da ostanemo budni u vjeri? Pa evo, kad ste spomenuli riječ da ostanemo budni u vjeri, moja obitelj i ja svako jutro, kada možemo, idemo na mise zornice, koje nas, evo, baš podsjećaju da budemo budni, da nam ne bude teško biti budan, iako to buđenje malo zna pružati otpor kod svih, i kod mladih i kod starih, ali nakon što se razbudimo onih 5 minuta, uživamo u toj svetoj misi zornici, tako mislim da ćemo uživati i u milosti Božjoj, ako budemo budni i živimo svaki dan kao da nam je posljednji. Pa eto, neka se na taj način pripravimo za dolazak našeg Spasitelja i Otkupitelja, i ako mogu već unaprijed zaželjeti svim našim gledateljima i vama isto osobno sretan Božić i obilje Božjeg blagoslova, i budite budni i pripravni. Evo, dragi Petre, hvala vam što ste bili gost u Oazi mira, u ime naših gledatelja televizije Zapad, u ime naše udruge Stepinčeve Oaze mira. Evo, vama, vaše obitelji, želimo blagoslovljene blagdane koji nam dolaze u susret, ali isto tako vašoj medijskoj kući da promiče pozitivne vijesti, ono dobro, plemenito i za dobro čovjeka. Hvala i vama, Bog vas blagoslovio. Dragi gledatelji, hvala i vama što ste bili sa nama u Oazi mira.
Nastojimo ovo darovano vrijeme došašća iskoristiti za ono dobro i plemenito. Pozdrav i svako dobro do sljedećeg susreta.